dolazi iz Njemačke, Elizabeth Geisel. Dakle, Elizabeth Geisel radi u nezavisnim ženskim zdravstvenim centrima u Njemačkoj već 30 godina. Uz njezinu pomoć otvorena je prva kuća za porode u Frankfurtu 1993. godine. Bila je voditeljica Njemačke asocijacije za edukaciju u porodima 21 godinu, a sada je njezina predsjednica. Pokrenula je Europsku mrežu asocijacije o porodima ENCA i razvila je posebne veze sa istočnom Europom. Elizabeth? Thank you. So, I... Ispričavam se, moram malo riješiti poteškoće s mikrofonom. Ja ću danas govoriti o rezultatima jedne pilot studije koju smo proveli u Njemačkoj. Mi smo u Njemačkoj napravili studiju kako bismo usporedili različite vrste poroda. Porode kod kuće i porode u bolnicama. Možda će to biti baš taj korak o kojem smo malo prije nešto čuli. U Njemačkoj tražili smo mogućnost usporedbe. I bilo je vrlo teško odlučiti se za kriterije usporedbe. Ja ću vam sada definirati što to znači nezavisna kuća za porode. Govoriti ću o tome kako smo osnovali takve centre, zatim o istraživanju na 90.000 poroda i o zaključcima. Prvo nešto o nezavisnim kućama za porode. Nezavisni ženski zdravstveni centri ili kuće za porode, to je u stvari termin koji se može koristiti za jedno te isto. Radi se o tome da se ženama omogućuje da obave porod u skladu sa vlastitim hormonima na prirodan način. Prema njemačkom zakonu svakom porodu mora prisustvovati jedna primalja. Tako se podupire prirodan pored, a liječniku nije dozvoljeno da sam asistira ženi pri porodu. Uvijek mora biti prisutna primalja. Tako to određuje zakon. Što se tiče poroda kod kuće, moguće je roditi kod kuće, a moguće je roditi i u bolnici u okruženju koje sliči kućnom okruženju. To je jedan dio bolnice koji izgleda kao da ste kod kuće, ženama je poznati, mogu ga posjetiti i vidjeti. Kuće za porode smatramo opcijom. Nama je jedan od ciljeva bio pružiti ženama izbor. Pružiti im niz različitih opcija, da mogu odabirati među različitim bolnicama, među centrima i kućama za porode i možda za porod kod kuće. S time da uvijek moramo staviti naglasak na njihova očekivanja i želje vezane za porod kod kuće. Ne možemo ništa organizirati tako da bi je imali sustav koji odgovara svima. Tako je to i sa majicama. Ne možete imati broj majice koja svima odgovara. Nekome će biti preširoka, nekome preuska. Mi smo odustali od politike gdje svi imaju istu mogućnost. Jer tako mogućnost nije mogućnost i ne predstavlja izbor, nego je to prisila jer imate samo jednu mogućnost. A najvažnije je imati opcije, imati različite vrste opcija koje možete odabrati. Odabrati mjesto poroda je iznimno važna odluka budući da se radi o jednom dubokom i važnom iskustvu. Ako društvo određenoj skupini oduzme pravo na odabir, time im ograničava slobodu. Time ograničava slobodu ne samo toj skupini, već svima.
Radi se o slobodi, a sloboda ili postoji za sve ili ne. I ne radi se ovdje samo o slobodi koja pripada ženama. U tome smislu želimo ponuditi ženama opcije i želimo biti demokratsko društvo koje pruža slobodu svima. Ja sam koordinatorica društva u kojemu smo radili pregled različitih vrsta protokola koji postoje vezano za porode u Europi. Od Rumunjske pa do Skandinavije pokušali smo vidjeti koliko je demokratičnost bitna u temi poroda. Kada smo htjeli usporediti porode, morali smo odrediti kriterije usporedbe. Koji kriteriji moraju biti ispunjeni kako bi žena mogla doći i roditi u kući za porod? Postoji cijeli niz uvjeta, a oni su odraz medicinskih, a isto tako i psihosocioloških elemenata. Uzimamo u obzir ne samo medicinske podatke, već i psihološke podatke, kao što je razlog zbog kojega se žena odlučuje za kuću za porode. Također smo imali, imamo popis razloga zbog kojih ne možete doći u kuću za porode, a to su krvarenja, preeklampsija, određena stanja u kojima se nalazi tijelo majke, zdravlje djeteta itd. U tom slučaju se ne primate u kuću za porode. Inače, ako je sve u redu, ako kriterije ispunjavate, od 37. tjedna možete doći u centar, odnosno kuću za porode. Postoje neke situacije u kojima primalje imaju međusobnu raspravu. U toj raspravi međusobno raspravljaju i pokušavaju doći do rješenja treba li ili ne treba ženi omogućiti porod u kući za porode. U većini takvih nejasnih slučajeva razgovara se i sa trudnicom i na kraju se donosi zajednička procjena. Ovdje možete vidjeti kratak prikaz razvijanja kuće za porode u Njemačkoj. 1987. imali smo prvu kuću za porode u Berlinu, a 93. treću u Frankfurtu. Već 2005. imali smo ih 100. To vam govori nešto o tome koliko je velika potražnja za porođajima u kućama za porode. 20 kuća za porode. Danas imamo 120 kuća za porode, a one su smještene diljem Njemačke. 8500 ili 9000 poroda obavi se u kućama za porode svake godine. A većina naših kuća za porode smještena je u razdaljini od otprilike 10 km jedna od druge, tako da vam treba otprilike 10 minuta da stignete ako sporo vozite. Ja sam od samoga početka iznimno uključena u pokretanje svih kuća za porode. Tako sam sudjelovala u pokretanju kuće za porod 1993. u Frankfurtu. Mi također imamo jedno udruženje korisnica, takozvanih korisnica koje imaju iskustva u našim centrima i kućama i mogu razmjenjivati iskustva. Moja kćerka je rodila u mom centru i ja sam na to ponosna. To je bio takav blagoslov i tako prelijepo iskustvo. Ja sam tako postala baka. Kćer mi je rodila u centru koji sam ja osnovala. Ona je to sve sama mogla i bilo je prekrasno. Drugo dijete je odlučila roditi kod kuće i odlučila da primanja treba k njoj doći i da ne ide više ona u kuće za porode. Sada bih vam željela nešto reći
o tome kako smo obavili pilot istraživanje radi usporedbe porođaja kod kuće i porođaja u bolnicama. Prvo smo koristili statističke kriterije QAGA, to je nezavisno društvo za praćenje kvalitete skrbi pri porodu izvan bolnice. Inače, to je jedno nezavisno društvo za praćenje kvalitete koje već dugi niz godina djeluje. U Njemačkoj bolji rezultati, nazovimo ih tako, na porodu, nisu vezani za to što smo 60-ih prestali rađati kod kuće i počeli smo rađati u bolnicama. Radi se o tome da smo prije 60-ih imali normu da se rađa kod kuće. Svi su rađali kod kuće i išli u bolnicu samo ako je bilo nekih medicinskih indikacija i komplikacija. Kasnije se to promijenilo. Bolji rezultati u medicini, u bolnici su bili vezani samo za bolju prehranu, za bolju pripremu, za bolju higijenu i tako dalje. Tako da na ishod uvijek utječe i bolja prehrana i bolje zdravstveno stanje majke, recimo da nije pretila, da nema dijabetes i slično. Međutim, osiguravateljske kuće, uvidjevši tu razliku, počele su poticati rađanje u bolnicama. QAG je sada nezavisno društvo koje prati kvalitetu skrbi pri porodu izvan bolnice. Od 2010. godine prikupili su podatke o više od 200.000 poroda. Tako da imaju prilično dobar pregled. QAG također ispituje kvalitetu skrbi i ima služben način procjenjivanja kvalitete skrbi pri porođajima izvan bolnice i postoje određeni kriteriji koji su postavljeni. Mi smo u svom istraživanju koristili pomoć QAG-a, a s druge strane i pomoć još GKV-a. To je druga organizacija koja postoji također jako dugo, a okuplja osiguravateljske kuće. Pokriva 70 milijuna osiguranih pojedinaca. To je ogromna osiguravateljska organizacija. Oni, možda bi neki rekli da oni u stvari nemaju neki interes u ovome istraživanju. Ali radi se o tome da smo mi htjeli okupiti s jedne strane QAG, a s druge GKV. QAG je nezavisno društvo koje prati kvalitetu i u kojemu rade medicinski stručnjaci, liječnici i oni koji su upućeni u različite vrste direktiva i smjernica. Ova dva tijela provela su pilot istraživanje 2010. godine. Ja ću vam sada predstaviti rezultate. Do tadašnjeg istraživanja nije postojala mogućnost statističkog uspoređivanja porođaja kod kuće i porođaja u bolnici. Naime, ljudi koji dođu u bolnicu na porod i jesu ljudi koji imaju komplikacije i zato liječnici vrlo često kažu, ali ne možete uspoređivati statistike onih koji rode u bolnici i onih koji rađaju kod kuće, kada kod kuće i ostaju samo oni kojima sve dobro ide. Dakle, trebamo paziti što s čime uspoređujemo i trebamo znati što to znači potrebna i indicirana intervencija, što znači nepotrebna i prisilna intervencija. Za to sve treba razraditi metodologiju i prikupiti dokaze. Tako su QAG i GKV osmislili istraživanje. Željeli su napraviti istraživanje na 60.000 bolničkih porođaja i 30.000 porođaja izvan bolnica. Tu je cijeli niz kriterija uključivanja u ovo istraživanje, ali reći ću vam samo neka. Radilo se o niskorizičnim trudnoćama u kojima se nije očekivalo nikakvih problema vezanima uz porod, a sve
majke koje su sudjelovale u ovome istraživanju. Sudjelovale su u istraživanju na način da se pratila njihova trudnoća i porod. Sve su te žene imale jednaku, vrlo visoku šansu za prirodan porod. A to je da su imale, imamo ovdje rezultate, netaknuti perineum 42%, 29,8% u bolnici. Što se tiče položaja za porođaj, izvan bolnice 23% u svojoj preferiranoj poziciji, a u bolnicama 86% u ležećem naređenom položaju. S tim da kada ležite, naravno, da zbog toga i češće imate problem sa pucanjem ili rezanjem međice. Isto tako, što se tiče porođaja izvan bolnice, mnogi su bili u vodi. Što se tiče lijekova, iako su žene htjele potpuno prirodan porod, 6% njih je i izvan bolnice dobilo neke lijekove, a u bolnicama je to bilo 19% žena. Što se tiče apgara, manje od 7, a ovdje u bolnicama je apgar bio manji, ali isti nakon 10 minuta. Primalje su asistirale pri porodu i nakon što je istraživanje provedeno, zaključak je bio da ako imamo visoko kvalitetnu skrb i potporu za trudnice tijekom poroda, ako su prisutne primalje, onda je omogućen prirodni porod i moguće je utvrditi čim nastanu prvi znakovi komplikacija. Ovo istraživanje i njegovi rezultati objavljeni su u 11. mjesecu 2011. u obliku znanstvenog rada. Do 3. mjeseca 2013. godine nije se objavilo, odnosno postojala su uspješna nastojanja da se takvo istraživanje ne objavi. Zbog toga smo se mi obratili Ministarstvu zdravstva i postavili pitanje, zašto ne želite objaviti ovo istraživanje u stručnim časopisima? Saznali smo da je ministarstvo željelo objaviti rezultate ovih istraživanja, ali da su postojala nastojanja da se to spriječi. Jer kada vi uspoređujete brojke, a napravili smo sažetak sa letkom, onda možete ljude upoznati sa rezultatima. Međutim, ono što dobiva na težini je objava u stručnom časopisu, ne samo u obliku letaka. Bilo kako bilo, 2013. sve je objavljeno, a sada ću vam reći nekoliko statistika i brojki koje smo prikupili. U istraživanju 2011. smo ponovno proučavali porode izvan bolnice, njih 10.377, a ovdje su rezultati. Prirodnim porodom porođeno je 91% djece, mnoge su žene htjele biti u uspravnom položaju tijekom izgona,
epiziotomija je bila u 4,9%, netaknuti perineum u 45%, a carski rez 6% i nije bilo niti jedne smrti majke. Što se tiče morbiditeta, najčešći su problemi bili problemi disanja novorođenčadi. U 13% slučajeva došlo je do transfera u najbližu bolnicu prije nego što je došlo do hitnosti slučajeva. Svaki transfer napravljen je u roku od 30 minuta. A onda je carski rez obavljen u 6% slučajeva, međutim ne u 6% slučajeva svih poroda kod kuće, već od onih 13% koje su išle u bolnicu, samo 6% njih je rodilo putem carskog reza. Međutim, postoje stvari koje se ne mogu izraziti u obliku statistika i brojki, a to su zadovoljstvo djeteta, zadovoljstvo majke, povezanost dijete i majke, hormonalna slika majke. Pristup je bio drugačiji nego u bolnici. Da li ko krvari, da li svi dišu, je li mama živa ili dijete živo, sve je odlično. Mi smo radili na mnogo, mnogo širim pitanjima. Samo malo krivo sam okrenula nešto. Ovako. Ono što sada znamo je da su prirodni porodi nešto što je moguće. Moguće je uslijed hormona koji se prirodno otpuštaju. Isto tako znamo da se sintetički oksitocin može dati radi induciranja u 25% slučajeva. U bolnicama imamo gotovo 95% stopu interveniranja, koja u stvari inhibira prirodni porod, inhibira otpuštanje ljubavi prema djetetu, otpuštanje hormona zaduženih za povezanost majke sa djetetom. A kroz prirodan porod dolazi do jednog zaljubljivanja. Zaljubljivanja majke u dijete koje nitko ne ometa. Jer u bolnicama se to nekako ne potiče, čak se ometa ili se umjetno nadomješta ili se smatra potpuno nepotrebnim. U bolnicama se svaka faza vezana za porod ometa, a na kraju utječe na umanjenje mogućnosti povezivanja majke sa djetetom, na umanjenje mogućnosti uspješnog dojenja. A to je ono što nam je naša civilizacija dala. Koliko još imam vremena? 1 minutu? 5 minuta. Dobro. Zaključak je da su porođaji van bolnice dobra mogućnost. Statistike su solidne. Isto tako je bitno razraditi kriterije za majke koje treba primiti i omogućiti im porod u kućama za porode ili kod kuće. Isto tako ženama treba dati mogućnost i ohrabrenje. U redu je roditi kod kuće, u redu je roditi kod kuće ili u kući za porode, jer to ne predstavlja ugrožavanje vlastitog zdravlja i zdravlja djeteta. Imamo sada istraživanje, imamo podatke i vidi se da je to sigurna opcija.
Danas također imamo i jednu novost, a to je da kod nas osiguravateljska društva pokrivaju i porođaje kod kuće i u centrima za porode, ne samo u bolnicama. A isto tako se rizik procjenjuje nižim od rizika poroda u bolnici. To su odlučila osiguravajuća društva. 2011. godine različite osiguravateljske kuće su odlučile omogućiti mogućnost da se pozove primalju u kuću, bilo kada. Naravno, to mora biti primalja koja je dostupna, koju možete nazvati i koja vam je uvijek dostupna 2 tjedna prije termina i 2 tjedna nakon. A to je osiguranje koje iznosi 250 eura i pokrivaju ga određene osiguravateljske kuće. Sad vam se možda čini opas, u Njemačkoj se prekrasno. Nije prekrasno zato što je u međuvremenu narasla premija za primalje. I primalje plaćaju više od 5000 eura za profesionalno osiguranje, što je mnogo više nego prije i predstavlja oko 500 eura po porodu. Međutim, bilo kako bilo, zapitajmo se sljedeće. Je li porod kod kuće i u kućama za porode model za budućnost? Ne znamo. Svatko mora postaviti to pitanje sam sebi i to pitanje u svojoj zemlji. Mi vas želimo potaknuti i inspirirati. Mi ne tvrdimo da je naše rješenje jedino pravo rješenje, ali postoje iskustva i istraživanja u Njemačkoj, Velikoj Britaniji, Nizozemskoj i tako dalje. Ljudi koji imaju iskustva, koji mogu biti uz vas i koji će vam biti od pomoći, koji imaju strpljenja. A vi trebate korak po korak raditi na ovome sustavu, putem aktivista i aktivistica, putem različitih organizacija. Trebate prikupljati podatke, statistike, ishode, svjedočanstva o povezanosti, o drugačijem iskustvu, o povezanosti majke i djeteta, o utjecaju na društvo kao cjelinu. Mi možemo promijeniti paradigmu. Danas smo u jednoj snažnoj poziciji da promijenimo cijelu paradigmu. Možemo postaviti izazov pred bolnički pristup porodu. Imamo podatke, imamo iskustva i želimo vas motivirati. U Njemačkoj možete naći statističke podatke i znanstvene podatke koji povoljno uspoređuju porod kod kuće sa porodom u bolnicama. Naravno da uvijek trebate imati na umu da ne možete samo tako uspoređivati porođaje kod kuće i u bolnici, jer u bolnici završe svi oni kojima nije krenulo. Međutim, postoji znanstveni način da se to usporedi sa sličnim niskorizičnim trudnoćama.